Poštovani gledatelji, lijep pozdrav i dobrodošli u još jednu emisiju Dođi i vidi. U njoj se pitamo koliko uistinu vjerujemo. Bili radije gledali čudesa ili pošli putem vjere? Odazivamo li se Isusovim riječima i je li u nama živa vjera? A s nama su kao i u svakoj emisiji naši prijatelji iz Duhosa Sanja Dugančić, Ilija Iličić i naravno naš pater Arek. Dođi i vidi. Evo i ovaj put smo zajedno, Sanja i Ilija, ovako lijepo raspoloženi, skoro u istom tonalitetu boja. Skoro, evo lijepo, nismo samo se što dogovarali. A niste se dogovarali, pa Nismo. da. A tu neki makovi koji Tako nešto. super, lijepo. Evo, u takvom, ja sam uvijek u istom, kažu meni, uvijek u istom. Dakle, to je reverenda, inače to se zove svećenička haljina. I pošto sam ja redovnik iz Družbe Duha Svetoga, onda imamo evo, takvu još pojas oko bokova nosimo. To je meni jedina haljina koju imam. A danas nemate pojas? Danas nema. Zato što ne bi se svejedno vidjelo. Tako da, eto, ovako izgledam. Misionar iz Družbe Duha Svetoga i svaka ta misijska družba ili, ne znam, Isusovci, Salezijanci i tako dalje, ili Petrovci, odnosno svećenici koji su po župama u vašim evo, i domovima. Dakle, svako od nas ima tu odoru koja njega razlikuje od drugih svećenika. Pa evo, ja sam takav. Jer vi me prihvaćate ovako. Prihvaćamo. Ljudi, ajmo na posao. Prvo ćemo se pomoliti da nas uvede Duh Sveti, pošto sam ja redovnik Družbe Duha Svetoga, onda volimo o Duhu Svetom govoriti, a pogotovo Duha Svetoga prepoznajemo u Ivanovom evanđelju, koji je baš pneumatološko evanđelje, koje nam toliko toga svega govori, koji nas približava istini, pa prepustimo se Duhu Svetome, zamolimo Mesiju našeg Isusa Krista, Gospodina Spasitelja, da nam dozvoli razumjeti i shvatiti Božju riječ. Ne samo nama ovdje u studiju, ali isto tako i braći i sestrama koji nas gledaju, evo, koji se nama i javljaju i koji nas pozdravljaju i mole za nas, a molitva je najvažnija. Hvala vam na tome. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Gospodin s vama. I s Duhom tvojim. Isuse, ti si poslao svoga duha iz tvog probodenog boka. Potekli su potoci žive vode. Potekla je tvoja ljubav. Daješ nam svoga duha svaki put kad to tebe zazovemo i zamolimo. To je dar, tvoj dar, ali dar Oca. Daj da se proslavi Otac tijekom ovog našeg susreta. Daj da spoznamo da su tvoje riječi duh i život. Da nas one oživljuju. Da nas oživljuju naša tijela. Da nam daju drugu dimenziju, duhovnu dimenziju. Zato uđi potpuno u naša srca, da se potpuno prepustimo djelovanju tog dragog gosta koji živiš i kraljuješ, Bog po sve vijeke vjekova. Amen. Što mislite, je li Duh Sveti gost među nama? Domaćin je, nadamo se. Domaćin, točno, domaćin. Ali ima tih pjesama, himna i tako dalje koji nama govore da dođi, dragi goste. A ja isto ponekad si pomislim, pa kakav dragi gost? Pa on je tu, on je domaći. Ja sam hram Duha Svetoga, jel tako? Tako je. Sveti Pavao govori, poslanica Rimljanima, a isto, hramovi Duha Svetoga. Dakle, dobrodošao hrame Božji, dobrodošao hrame Duha Svetoga. Ilija, Sanja. Evo, imam prijedlog da pročitamo koji uvijek odlomak iz Svetog Evanđelja po Ivanu, 6. poglavlje od 60. retka, koji nam zapravo govori o tome što smo malo prije i rekli i na koju temu smo se molili. Ko hoće od vas pročitati? Tko zna čitati? Evo može Sanja. Aha, Sanja. Dobro, evo Sanja, ti znaš čitati, onda izvoli. Pa zna Ilija, evo, mogu ga pohvaliti da zna i on. Ajde, dobro. Izvoli Sanja. Mnogi od njegovih učenika čuvši to rekoše: tvrda je to besjeda. Tko je može slušati? A Isus, znajući sam od sebe da njegovi učenici zbog toga mrmljaju, reče im: zar vas to sablažnjava? A što ako vidite Sina čovječega kako uzlazi onamo gdje je prije bio? Duh je onaj koji oživljuje, tijelo ne koristi ništa. Riječi koje sam vam govorio duh su i život su. A ipak ima ih među vama koji ne vjeruju. Jer znao je Isus od početka
koji su oni što ne vjeruju i tko je onaj koji će ga izdati. I doda, zato sam vam i rekao da nitko ne može doći k meni ako mu nije dano od Oca. Od tada mnogi učenici odstupiše, više nisu išli s njime. Reče stoga Isus 12-torici, da možda i vi ne kanite otići. Odgovori mu Šimun Petar, Gospodine, kome da idemo? Ti imaš riječi života vječnoga. I mi vjerujemo i znamo, ti si svetac Božji. Hvala lijepa. Moram vam reći da su za mene predivne riječi, Isusove riječi koje govore o sili Duha Svetoga koji djeluje u nama. Onako možda malo zbunjuje ono prvo Isusova tvrdnja kad kaže tijelo ne koristi ništa. Pa kako, Isuse dragi, pa kako ne koristi ništa? Pa evo, ja u mom tijelu mogu tebe slaviti, ja mogu u tom tijelu tebe hvaliti. Ja mogu pokleknuti, odnosno klečati pred tobom, predati svoj život u svom tijelu. Inače, tijelo je stožer spasenja, kako bi rekao Papa Ivan Blaženi, uskoro sveti, Ivan Pavao II u svojoj teologiji tijela. Dakle, tijelo ipak koristi. Međutim, Isus ne govori o tijelu, o praznom tijelu, o materiji. Židovi su, koji su njega došli slušati, jer to je nastavak 6. poglavlja, mi smo već niz naših emisija posvetili 6. poglavlju, koje je predivno, koje je dugačko, koje je duboko, koje govori o Euharisti, koje govori o slušanju Božje riječi. Dakle, ti Židovi su imali svoju ideju. Sarks, dakle tijelo, je bosar. Dakle, to što može samo opipati, što nema u sebi života. Dakle, to ne koristi ništa. I oni dolaze sa nekim svojim idejama, sa svojim mišljenjem. Isus im nudi nešto puno više. A oni sami se zaustavljaju na onome što je zapravo fizičko, što je zapravo svugdje opipljivo. Isus govori o onome što je čuo u očevoj utrobi, o onome što je vidio kao svjedok, dolazi nama svjedoči. Svjedoči Židovima. Oni kažu, mi znamo, dakle, je on ovaj sin od Marije i Josipa, mi njega znamo tamo iz Nazareta, pusti, što on priča, kakvo tijelo će nam dati za jelo? Halo, razumijete? Ali Isus govori, on ne govori o tom fizičkom tijelu, ljudskom tijelu. On govori o svom tijelu, prvo, koje je nadahnuto Duhom Svetim, on o tom tijelu govori. I govori o preobraženom svom tijelu koje dolazi nakon uskrsnuća. Dakle, mi to tijelo jedemo. Ali da li mi to razumijemo? Mi svi smo puni molitava, svi smo puni evanđelja, znamo citirati na pamet, govoriti molitve, slažemo, svake večeri molimo. Često neko zna reći, pa ja molim svaku večer. I što da moliš? I što onda da moliš? Pitanje, da li vjera je još uvijek živa u tebi? Da li ti se odazivaš na Isusovu riječ? Isus kaže, dođi k meni, jedi, pij jedi moje tijelo, pij moju krv. A ja molim svake večeri. Ma daj, možeš mi moliti. Kakva je to molitva? Ako ta molitva ne mijenja, onda znači, trebam ja se mijeniti podhitno. Dakle, Isus, možemo si sad zamisliti Isusa koji, govori Židovima, Židovi njemu dolaze i onda jednostavno, kako Isusa moralo, ja pretpostavljam onako psihološki gledajući, i zaboljeti. Znate, kad ja kao svećenik govorim nekome i neko, tu čuje, a ovdje ispusti. Znate, ista stvar, to zaboli. Isusove su riječi, ja bih rekao, tvrde, ali to su istinite riječi. Istinita riječ koja dolazi od Oca. Sad Isus to izgovara. Isus daje tu snagu da primimo. A često ostajemo, nažalost, u svojim nekim filmovima, u tom, nek Isus govori, ja znam bolje. Što Petar govori? Pa Gospodine, pa ti imaš riječi života vječnoga. Pa ti imaš svu istinu, kome drugome da idemo? Kako se Isus razočarao i pogotovo taj 66. redak, 6,66, to je onako dosta uočljivo, simbolično, kada mnogi učenici odstupiše, više nisu išli s njime. Mnogi, ne 1, 2, ne 10, nego mnogi. To nas izbunjuje. Koliko je ta
Božja riječ tvrda, koliko je zahtjevna. Onako znam uvijek istaknuti kad sam to istraživao, to ja sam. Ja ne znam, možda niko drugi nije došao do tog zaključka, ali Ivanovo evanđelje je najduže u čitavom Novom Zavjetu. Dakle, 6. poglavlje, odnosno 6. poglavlje Ivanovo evanđelje je najduže u čitavom Novom Zavjetu. I samo u tom trenutku postoji redak 66. 66. redak. Dakle, inače u Apokalipsi, u knjizi Otkrivenja znamo da je to brojka koja govori o đavlu, je li tako? Zvijeri. Da, o zvijeri. Pogledajte, nevjera u poslanje Isusa Krista koji je Mesija, koji ima život vječni, koji daje nam obilatost. Zapravo je taj grijeh okrenuta leđa prema Bogu, prema Mesiji, prema Isusu, neprihvaćanje Baruha Shem Hamešija i Ješua. Dakle, neprihvaćanje Isusova svjedočanstva, neprihvaćanje poslanja, Isusova poslanja kao Mesije. Jel vama sve jasno što ja govorim? Gledate mene, gledate, smješkate se, ali što vi mislite? Pa je, pater, ja svaki put kad dođem kod vas u emisiju i kada gostujem, meni je ovo na osobno obraćanje i stvarno, mislim, puno riječi me pogađa. Na početku ste odmah počeli govoriti, duh je onaj koji oživljuje, tijelo ne koristi ništa. Znači, mnogi i na koljena padaju te izvanjski znaci pobožnosti. I sad, evo, stvarno, u sebi sam vidio da često puta i ja samo padam u tu vanjsku pobožnost, a Isus od mene traži nešto dublje. Samo pripazi malo. To je malo, znaš, na granici. Da. Ako mi ostajemo samo na vanjskom znaku, onda to nije u redu. Ali, ako ti primaš Božju riječ, ako primaš Isusovo tijelo, ako piješ njegovu krv, jesi ministranti kod mene tamo u 11:30? Nisam. Vidiš, a ministranti dobivaju još Isusovu krv tijekom svete pričesti. Pazi, onda Duh Sveti tebe mijenja. Razumiješ? I onda ti padneš na koljena zato što ti želiš dati slavu Bogu. Razumiješ? Tako da ne ispadne da oni koji kleče, koji mole, koji padaju svećenici kad mi budemo zaređeni, onda padamo na lice pred Isusa. Da nas On posveti, da postanemo svećenici. A osim toga, po biskupu, jasno, osim toga, veliki petak, opet ta prostracija, ležanje, ono što kažemo križem. Dakle, ne samo taj vanjski znak, ali taj duh koji izlazi iz tebe, duh koji te potiče. Više ti nisi tijelo. Ilija, ti i Sanja, vi niste više tijelo. Vi ste hram Duha Svetoga, Duh Sveti je vama dan. Prvo je Duh Sveti darovan svakom čovjeku. Kada Bog stvara, dakle, ruah, taj dašak života ulazi u čovjeka. A onda svaki put kada krštenik postaje Božje dijete, Duh Sveti je razljivan u našim srcima, Duh Sveti živi u nama, mi ga trebamo aktivirati, zazivati Duše Sveti i onda obnavljati. Ajmo tako reći, taj naš jezik je siromašan, vrlo siromašan. Dakle, obnavljati. Kad ti primaš Isusovo tijelo, kad svećenik izgovara riječi ovo moje tijelo, moja krv, to je trenutak Isusove smrti na Golgoti. Dakle, to je taj spomen čin. Onda, kad je Ivan 19:30, čitamo Isus je predao svoga duha. Dakle, iz tog tijela, život i duh su moje riječi, iz tog tijela izlazi duh. Taj duh prelazi na nas kad Isus daruje nam svoga duha. To se događa u svetoj misiji. Kad ti primaš Isusovo tijelo, primaš Isusovu riječ, Duh Sveti djeluje u tebi. Dakle, ti više nisi samo pobožan de facto, ipso facto, vanjski, nego i duhovno. Klanjaš se Bogu u duhu i istini, kao što je rekao Isus Samarijanku u 4. poglavlju Ivanova evanđelja. Pater, moram priznati da i meni kad sam razmatrala ovaj odlomak i danas kad sam se pripremala i ranije ovih dana, ali i sad dok smo čitali čak, isto je to bila tvrda besjeda. I sad kad ste vi to rastumačili i nakon molitve, vjerujem po nadahnuću Duha Svetoga, puno toga sjeda na svoje mjesto. I ovdje kako Gospodin nam govori u ovom odlomku da Duh je onaj koji oživljuje. A sigurna sam da sad i ovi učenici koji su odstupili od Isusa nisu htjeli, nisu bili spremni primiti toga duha, sami su, koristeći dar svoje slobodne volje, otišli od njega. Pa vidim zaista da bez crkve, bez pomoći svećenika, bez tog cijelog tijela Kristova, mi ne možemo sami živjeti i proživljavati svoju vjeru, je li tako? Točno. Prvo, Izraelci nisu baš imali taj nauk o Duhu Svetom toliko. Oni su njega uvijek znali za duha Jahvina. Ali uvijek su ga poistovjećivali, što je moguće, jer tako nama leksika govori, dakle prijevod riječi, sa vjetrom. Vjetar puše. Kad su prolazili kroz Crveno more, dakle vjetar je podigao valove. Ali nećemo o tome. Nego, Duh Sveti je darovan zajednici. Kad Isus dolazi, daje dar mira
i dar Duha Svetoga prvi dan nakon uskrsnuća, odnosno na dan uskrsnuća večeras, odnosno na večer tog dana dolazi Isus i daje dar Duha Svetoga. Dakle, on daje ga zajednici. Zato nas poziva. Kao što su se Židovi okupljali na dan Paske, oni nisu smjeli biti sami. Halo, tu nema zajedništva. Znate gdje nema zajedništva još? U paklu nema zajedništva. Tamo su svi sami. Dakle, Isus nas poziva da budemo u zajednici, da molimo u zajednici, da zazivamo njegovo ime u zajednici, ne sami. Ne u sobi, ne tamo na Dravi negdje sa štapom, ne sa čukom u šetnji. Ne to. Nego Isus nas poziva u zajedništvo jer u zajednici je dan Duh Sveti. Dobro, svakome ponaosob, ali u zajednici. Još toliko puta naglašavam tu zajedništvo. Jer neki možda čak i si pomisle, pa ja ću ostati sam kod kuće moliti. Ma, možeš misliti. Onda, nekom jednom rekao, Sotona trlja ruke kad ti tako kažeš. Ma moli. Samo nemoj ići u crkvu, samo nemoj primati Isusovo tijelo, nemoj primati Isusovu krv. Razumiješ? Ako to ne primaš, što kaže Isus u prethodnim recima, nema života u tebi. Isus ne ostaje u tebi jer ti ne primaš to Isusovo tijelo o kojem govori. Ne primaš Isusovu riječ. Evo, to je to. Zanima me još jedna stvar, pa možda Ilija da pitam tebe kakva su tvoja iskustva. Ja često puta čujem kako ljudi govore ja imam svoju verziju Boga. Ili ovo što ste vi rekli, ja molim, ali bez odlaska u crkvu. Ili ja odem nekoliko puta godišnje samo na misu i to je meni dovoljno. Nezamislivo mi je, kako slušam i po svjedočanstvima drugih koji redovito idu na svetu misu, da istinski rastu u vjeri, bez Gospodina, bez predanja u osobnoj molitvi, a i bez Euharistije. Dakle, taj problem odvojenosti. Ja ću vjeru po svome i odvajam sve crkvu, Euharistiju, svećenike, sve to neka bude po strani. Da, pa to je isto jedno zapravo od pitanja koje sam htio postaviti Pateru. Već je dao odgovor zapravo baš za te ljude kad ste počeli govoriti o zajednici. Znači, zapravo je sveta misa, mi svi zajedno slavimo svetu misu. I puk narod sa svećenikom zajedno. I jednostavno u toj zajednici zapravo mi rastemo u spoznaji Gospodina i koji nam stvarno dolazi po tom kruhu, beskvasnom kruhu. Ja? I ja jednostavno isto, sjećam se, nisam toliko trčao na svetu misu. Nisam išao. Ali jednostavno opet je dano i shvatio sam, vidio sam, prepoznao sam živoga Boga u tom kruhu. Ja sam siguran da kad bi čovjek prepoznao u tom kruhu, u tom kaležu, stvarno živoga Boga, živoga Isusa, taj čovjek, on bi svaki dan trčao na svetu misu. Pa čak i sebe osobno pozivam, da samo znam da si posvjestim malo bolje o tome, svaki dan bi išao pun radosti na svetu misu. To je to je upravo to. Neki kažu, Pater, vama teško navijestiti Božju riječ, jer Božja riječ je tvrda. Jednom, sjećam se, započeo sam propoved, ne znam, možda se sjećate, ima tamo neki snimak. Ja sam rekao ovako, neki meni kažu da ja sam tvrd, da sam opasan. Nije to. Nego ja navješćujem Božju riječ. Ja želim to učiniti s ljubavlju. A Božja riječ je opasna. Za nas koji želimo vjerovati. Ako ne vjerujemo, onda je baš opasna. Ne možemo nju primiti. Ono što je Isus rekao, moje su riječi život, moje su riječi duh. Dakle, mi slušamo Božju riječ, da budemo u toj dvokrilnoj izgradnji Božje riječi odlomka. Dakle, primamo slušajući Božju riječ, raste nam naša vjera. A onda ono što Isus dalje kaže, jedemo i pijemo, jedemo njegovo tijelo i pijemo njegovu krv. Dakle, sami po sebi ne možemo napredovati. Pa zamislite, evo, Sanja će imati, ako Bog da, i djecu i tako dalje, i tako dalje. Sanja, pa zamisli, imaš dijete, evo ide ti u drugi razred osnovne škole i srednje, dobro, srednje će se snaći, ali druge osnovne škole. I sad zamisli da ti njemu ne daš sendvič. I onaj mali klinac, znaš, kaže, mama, ja to ne trebam zato što imam puno kolesterola i tako dalje, i tako dalje. Dakle, to je naše mudrovanje. Mama zna da ako dijete mora jesti, jel tako, ili jesi ti u školi? Pa jesam. Da, što si najviše volio papat? Sandvič, da. Dakle, vidi. I onda da majka sluša dijete. Ma onda, dobro, sino, u pravu si, a zna da nije u pravu. Tako je Isus. Pa, brate, pa što ti izmišljaš? Ma daj, pa ja ti nudim svoje tijelo, ja ti nudim svoju krv. Jedi to, papaj to, gutaj to, živi moju riječ, živi moje tijelo. Dakle,
to je kruh moćnika, dakle kruh jakih, to blagovanje postaje. Ja sam po sebi ne mogu sebi ništa doprinijeti. Ne mogu, ono što Isus kaže, ne možete učiniti svoju dakle, vlast na glavi niti bijelom, niti crnom, osim ako se neke tamo ofarbaju, je li tako? Da. Ilija, ti se ne farbaš. Ne. No, hvala Bogu. Uglavnom, vidiš, dakle, ta snaga dolazi od Gospodina. Ja u zajedništvu s njim, u odnosu s njim, postajem jak. To ste baš rekli, vratio bi se samo nakratko na ovo. Božja riječ je opasna, jaka. I jednostavno, meni isto bilo baš kao što kaže Sanja, tvrda besjeda. Kako ću to slušati, kako ću po tome živjeti. Jednostavno, nije mi to bilo to. Jel? Nekako, ali s vremenom, stvarno kako sam što duže zapravo i ulazio u molitvu, shvatio sam da ta Božja riječ, da ta tvrda, opasna Božja riječ je upravo takva da bi mene učinila, kako kaže Isus, savršeni. Budite savršeni kao što je Otac vaš nebeski savršen, kako bi ja mogao biti i bolji brat, i bolji sin, pa jednog dana i bolji muž. Jednostavno shvatio sam, vidim tu, ta poslušnost Isusu, poslušnost Božjoj riječi čini samo i meni na izgradnju. Mene čini baš čovjekom. Evo. Da, upravo tako. Dakle, trebamo se prepustiti Božjoj riječi, neka ona nas vodi i nas nadahnjuje. Baš u jednom retku posebno nekako osjećam taj poziv na poslušnost kad Gospodin kaže zato sam vam i rekao da nitko ne može doći k meni ako mu nije dano od Oca. Jednostavno, poziva nas da idemo njegovim putem, putem svetosti, da mi ne možemo to sami. I vidim tu da dosta ljudi, ali i sama, često puta gledam poslušnost kao nekakvu tiraniju, kao nešto negativno. Ali to je ta jedna poslušnost iz ljubavi. Hajdete mojim putem jer vam ja želim dobro. Znam što je najbolje za vas i vodim vas k Ocu. Vodim vas pravim putem. To je to zapravo što sam ti rekao za sendvič. Ti znaš da dijete tvoje mora jesti, jel tako? Ako ne jede, pa klonut će, past će, na hitnu će je voziti. Ili njega, jel tako? A isto to Isus govori. To baš ako ga danima nisam hranila, ali... A dobro je sad, da. Pa jasno, da. Pogotovo danima, da. Pogotovo danima, da, točno. Dakle, isto tako i tu. Isus zna što je najbolje za tebe, jer on je vidio svu istinu, on je svjedok, on je istina. I njegove riječi, to su božanske riječi, on je Bog. Dakle, Duh Sveti oživljava svako tijelo, oživljava Isusovu riječ. Ako mi slušamo tu riječ, primamo njegov duh, Duha Svetoga primamo. I onda mi zapravo se transformiramo. Postajemo još više Božja djeca. Jer Božje dijete, ono što često na vjeronauku kažemo, krstio si se, Božje dijete si. Aha, komentatori govore još ovako, okej, to je istina, ali ti moraš svakodnevno rasti u toj milosti, kao što je Isus rastao. Kad se vratio iz Egipta, odnosno iz progonstva, vratio se i onda bio, odnosno iz Jeruzalema, kad su bili na ovom putu u hodočašćenju, vratio se i bio poslušan svojim roditeljima i rastao u mudrosti i u milosti kod Boga i kod čovjeka. I to je to s nama. Dakle, otvaramo se na djelovanje Duha Svetoga. On nas preobražava. Jer čovjek, ono što tu kaže, sam po sebi nije u stanju primiti tu milost. Dakle, potrebna je njemu intervencija Oca. Oca koji stvara čovjeka. Dakle, mi već pripadamo po tome. Sada, Bog nam daje milost da primimo i shvatimo Božju riječ. On nam daje svoga duha. Jer Duh Sveti je Duh Oca i Duh Sina. To je osoba. Zato mi želimo njega primiti, da ono sve što je naše, na našem nivou, da to prestane. Da prestane naše predrasude, da prestane naše stereotipi. Jer mi često znamo, ja bolje znam, a što ću njega slušati? Pa ne slušaš ti mene, ko svećenika, ti slušaš Božju riječ. Isus govori preko mene. Ljudi, pa ja svaki put prije mise se molim. Ja kad pripremam Božju riječ, meditaciju, propoved, postim. Dobro, nije to uvijek, ali većinom slučajeva da. I onda dozvoljavam Duhu Svetome da on govori preko mene. Vjerujem da to čini svaki svećenik na svoj način. Dakle, ta molitva postoji i ona te dodiruje. Kad svećenik čita Božju riječ ili neka druga osoba i tako dalje. Dakle, mi primamo tu Božju riječ, ona nas čini, jakima. I onda strah prestaje. Jer mi smo puni strahova. Zašto smo puni strahova? Zato što stalno računamo na sebe. I zato se bojimo. Dozvolimo Bogu da on govori. Meni se čini da u ovom odlomku Gospodin isto poziva na promjenu. Zato ljudi odlaze jer ono što ste rekli na početku, ta tvrdoća je isto tako i naših srca. Jer mi uvijek reagiramo nekakvim otporom, uvijek reagiramo loše kad nas neko poziva da se pomaknemo iz naše udobnosti. Vidiš, često moramo znati da smo već ponovno rođeni.
Dakle, to je sakrament krštenja. Ono što, kad se sjećate, govorili smo o Nikodemu. Treba ti se ponovno roditi da uđeš u Božje kraljestvo. Treba ti se roditi iz vode i duha da vidiš Božje kraljestvo. Dakle, kršćani, mi moramo si posvijestiti. Braćo i sestre, mi smo ponovno rođeni. Nama je darovan novi život. E sad, hoćeš ti to primiti ili hoćeš odbaciti? Isus ti nudi na ruci. A ti stalno se okrećeš u neke svoje perspektive, u neke svoje filmove. Pa jasno da ne možeš napredovati. Kad ti živiš stalno u svom svijetu. A Isus želi da imamo puninu radosti. A to se događa u sakramentu Euharistije. Kad smo govorili o Galilejskoj kani, sjećate se, kada je Isus pretvorio vodu u vino. Dakle, onda to je bio znak da su ljudi bili tužni. Nisu imali više radosti u sebi, jel tako? Dakle, taj Isus nestao iz njihovih srca. On na duhovni način nije prisutan. Ali čovjek ga je izbacio iz sebe. Zato su bili tužni, ako tako smijemo usporediti. Pa sada i ovo novo se vraćamo. Ako slušamo Božju riječ, primamo, jedemo, evo, to je to. Pa jednako kao i ono dijete koje ste spomenuli, ako ne prima hranu danima, završi na hitnoj, biva mu loše. Ako mi ne primamo Gospodina danima, ako se ne pričešćujemo, ako ne idemo na sakrament ispovjedi, ako ne molimo i ne primamo Gospodina i po Božjoj riječi, i nama isto sigurno životne funkcije slabe, jel tako? Točno. Pazite, ja sam bio u 5. razredu srednje škole kod nas. Tehnička škola u Poljskoj traje 5 godina. Dobro, sad sam malo to možda promijenio, ali nije važno. U 5. razredu, kad sam osjetio poziv da me Gospodin zove, dakle taj poziv oca, budi mi svećenik, služi zajedno s mojim sinom, ovom drugom čovjeku, bližnjem, tako dalje. Dakle, ja sam prepoznao da moram svaki dan primati Isusovo tijelo. I meni danas nije teško posvjedočiti i reći, brate, sestro, Sanja, Ilija, molim vas, svaki dan idite na svetu misu. To i vama, braći i sestre, isto govorim, da ne ispadne da samo nas dvoje tu, troje zapravo komuniciramo. I vama, svaki dan što češće odite na svetu misu, jer sami ćete se uvjeriti u silu Božje riječi. Sami ćete se uvjeriti da Gospodin dolazi u komadu kruha, on je prisutan njegovo tijelo, ali isto tako i u njegovoj riječi. Dakle, meni nije sad, stid ili sram, ili bojim se nečega, da vam kažem, svaki dan odite na svetu misu. Ne samo nedeljom, nego svaki dan, jer Gospodin vas očekuje. On je rekao, dođite svi vi, izmoreni i opterećeni, ja ću vas okrijepiti. Ja ću vama dati snagu, ja ću vas odmoriti. A ti ideš u tamo, wellness, spa, znaš, možemo to nabrati, ali ne osjećaš odmor. Stalno si umoran, stalno se vrtiš u krug. Zato dođite k meni, veli Isus. Pa baš evo na tragu toga, sve više pokušavam zapravo i svaki dan na svetu misu ići, jer sve više i prepoznajem što to jest sveta misa. Da Bog dolazi čovjeku, da on pita čovjeka kako si, da on sa čovjeka uzima teret na sebe. I vidim u tom danu koji ima 24 sata, da tih 20-30 minuta koliko traje misa, ja mogu skupiti snage ne za tih 24 sata, nego za cijeli taj i tjedan i mjesec, ali opet iznova i nanovo iz dana u dan, točno te sadašnje brige da predam Gospodinu i da s njim zapravo pregledam zapravo svoj život, jer ko mi jamči da ću sutra biti na ovoj zemlji. Točno. Ljudi, mi moramo shvatiti da ako se prepustimo, znate, kad legnete na vodu, Jadransko more, na primjer, kad legnete na more, onda voda će vas nositi, jel tako? Jer ima puno soli. To opet simbolički možemo reći. Ta sol je Duh Sveti koji nas nosi na površini. Onda mi se prepuštamo Božjoj riječi i ona nas vodi, ona nas usmjerava. Onda mi postajemo ono što kaže Ivan 3,8, poput Duha Svetoga, poput vjetra koji puše kud god hoće. I to je to. Dakle, predati se potpuno Gospodinu, neka on nas vodi. Imate još možda neka pitanja? Možda vama još nešto nije jasno. Onda ja ću vas pitati, kako je vaše svjedočanstvo svetih misa, susreta s Gospodinom? Ja ću vam ovako kratko reći, svaki put kad bih imao više misa u nedjelju, više od jedne, na primjer tako ću reći, onda kad bi išao, na večer na misu, imao sam u 11:30 u katedrali kod nas, pa onda mislim još u 6 u župi, ajme, kad će to doći? I znate, jedan zamor dođe. Ja ne kažem da sam slobodan od toga.
Ja sam opterećen isto i s tim, znate? Ali kad se sjetim, pa Isuse, pa ja ću tebe uzeti u ruke, pa to je tvoje tijelo. Ja ću izgovarati tvoje riječi. Pa nema te snage, nema te sile koja može me zaustaviti. I onda sam ispunjen, onda sam radostan. Kako je vaše iskustvo, mis? Meni su pomogla puno svjedočanstva braće i sestara iz crkvene zajednice, kasnije iz molitvene zajednice, o tom prihvaćanju odlaska na svetu misu svaki dan. Tako da prije sam išla redovito nedjeljom, a od prije nekoliko godina idem svaki dan. Stvarno mi se život promijenio. Ja se mijenjam. Ok, Sanja, i to možda, to je tvoje svjedočanstvo, ja ću Iliju pitati. Jel ti ideš redovito isto svaki dan na svetu misu? Idem. A reci mi sada, na tragu toga što je Sanja rekla, a ono što smo mi prije rekli, je li ti ta svakodnevna redovna misa pomaže uz molitvu i obrnuto? Da li tvoja iskrena molitva pomaže ti svaki dan otići na svetu misu? Evo, vrlo kratko, Ilija i možda Sanja još ćemo. Pa zapravo i da, itekako ta sveta misa gdje ja primam Gospodina potiče me da i ja kad sam na svom čak i fakultetu i kod sebe doma i u stanu, potiče me ta sveta misa da i u stanu ja susrećem Gospodina i da u stanu molim i jednostavno, jel? I obrnuto, a molitva, da, upravo to zapravo budi tu čežnju za Gospodinom živim koji je prisutan u tom kruhu. Sanja, je li kod tebe isto ili kod mene isto drugačije? tako, iako je u svakom slučaju Euharistija i živi Krist koji je prisutan tamo vrhunac svih naših molitava. Ali važna je i osobna molitva, ali ne može nadmašiti ipak Euharistiju. Točno. Dakle, Euharistija je vrhunac, kako bi rekli dokumenti koncilski, to je vrhunac iz kojeg izvire svako drugo naše djelovanje. Dakle, dragi moji, Sanja i Ilija, sigurno bismo još mogli nastaviti našu priču, naš razgovor i druženje zajedno s vama, ali sada na kraju evo naše emisije prepustimo se Gospodinu, neka nas On uvede u svu istinu, jer njegove su riječi duh. Njegove su riječi djelotvorne i oživljuju nas. Zato molimo, Duše Sveti, povedi nas kroz život. Daj da u svakoj svetoj misi vidimo prisutnost Isusa Krista. Mi samo gledamo hostiju, bijelu hostiju i ponekad teško nama vjerovati, ali ti nam daješ život, Isuse, i pozivaš da se tebi klanjamo, da tebi predajemo naše živote. Učvrsti u vjeri našu braću i sestre koji možda imaju problema s vjerom, koji možda pitaju se pa zašto ja moram ići na svetu misu nedeljom, a kamoli svaki dan u tjednu. Gospodine, nadahni njih, Oče, privuci ih ka Isusu, privuci ih k sebi silom svoga duha koji živiš i kraljuješ Bog po sve vijeke vjekova. Amen. I neka nas sve blagoslovi svemogući Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Amen. Hajdemo u miru. Bogu hvala.